predsjednik Hrvatske stranke prava, gospodin Danijel Srb. Evo, danas se nalazimo u Slavonskom Brodu na HSP-ovoj tribini Ne u EU. Evo, koji su to možda glavni motivi zbog kojih HSP organizira ovakve tribine? Temeljni motiv je zapravo u predstavljanju realnih problema koji postoje u tom procesu hrvatskoj javnosti, a koji se javnosti ne predstavljaju. Naime, budući da postoji nekoliko političkih opcija koje zagovaraju ulazak u Europsku uniju, kojeg je jedna ona vladajuća, oni naravno ne dopuštaju da javnosti budu dostupne one informacije koje nisu povoljne u tom procesu, nego i nasuprot tome zapravo koriste sredstva državnog proračuna, dakle novce koje plaćaju porezni obveznici, kako bi uvjeravali da je ovakav ulazak Hrvatske u Europsku uniju dobar, opravdan, koriste se marketinškim trikovima, pa čak su i rezultati pregovaračkih procesa državna tajna. Tako da ne samo da hrvatska javnost nije upoznata sa sadržajem pregovora, nisu s njim upoznati niti svi izvan kruga osoba koje pregovore vode, odnosno koji su uključeni u taj proces. Pa niti oporbeni saborski zastupnici nemaju praktično nikakve informacije službeno, osim onih koje doznaju informirajući se sa ljudima koji su u tom procesu učestvovali. Dakle, šta je zapravo temeljno? Temeljno je što, nažalost, u Hrvatskoj još uvijek ne postoji jedna atmosfera u kojoj će se otvoreno razgovarati o prednostima i nedostacima cijelog tog procesa, o opasnostima, o tome na što se treba pripremiti, čega se treba pribojavati, na što treba pripaziti i kako neke elemente najbolje iskoristiti. Ali ono što mi želimo upozoriti je zapravo jedna činjenica, što je Hrvatska ušla u cijeli taj proces bez vanjsko-političkih pretpostavki. Dakle, Hrvatska je istakla kandidaturu, a nije imala naklonost svih najvećih, najutjecajnijih članica Europske unije, nego je na glavce u taj proces ušla i zapravo je se to obija o glavu. Praktično je povećala vlastitu izloženost pritiscima i nažalost upravo se ti pritisci koriste na štetu hrvatskih poreznih obveznika, hrvatskog gospodarstva u konačnici i hrvatske budućnosti. To je nešto što je za Hrvatsku najopasnije, što će ostaviti najozbiljnije posljedice po Hrvatsku, ali na što mi ukazujemo. Dakle, želimo reći ne zbog toga što nismo mi protiv Europske unije i upozoravamo na to da upravo mi smatramo Hrvatsku dijelom zapadnoeuropskog civilizacijskog kruga, ali ne pristajemo i smatramo štetnim ulaziti u ove procese bez osigurane naklonosti, koja onda vodi zapravo stalnom otežavanju pozicije do razine neisplativosti. Ako smo mi sve skupa dobili 1,3 milijarda eura, a Srbija do sad, koja nije niti kandidat, 3,5 milijarde, gotovo 3 puta više, onda to govori da tu nešto nije u redu u tom procesu, da postoji nešto zabrinjavajuće i da na takav način mi u te procese ne možemo ulaziti. Opasno je u njih ulaziti i oni imaju i direktnih posljedica po hrvatsko gospodarstvo. U konačnici, pa mi imamo 3. godinu zaredom pad gospodarske aktivnosti u Hrvatskoj. Nama se Srbija približava i po ukupnom bruto društvenom proizvodu, ne onom po glavi stanovnika, još daleko, ali po ukupnom bruto društvenom proizvodu s jedne strane i s druge strane po konkurentnosti gospodarstva. Dakle, to su zabrinjavajući parametri za Hrvatsku i Hrvatska tu mora naći odgovor. Nastavak ovog procesa zapravo očito nas ne vodi u smjeru povećanja konkurentnosti, nego upravo obrnuto, zaostajanje. I trebamo se za onda preispitati idemo li u pravom smjeru, trebamo li nešto u tom smislu promijeniti. Mi upozoravamo u konačnici hrvatsku javnost da ovo nije dobro, da trebamo stoga reći ne na referendumu i osigurati prihvatljive uvjete. Ili u taj proces ne ulaziti dok se ti prihvatljivi uvjeti ne ostvare. Smatrate li da vlada treba objaviti što je to ispregovarano sa Europskom unijom, jer mi to ne znamo kao građani, jer se to ne prikazuje ni u medijima, evo koliko možemo čuti čak ni najviši državni dužnosnici uopće nemaju pojma što su to ispregovarali sa Europskom unijom. Apsolutno da javnost ima pravo znati što su rezultati tih pregovora, jer u konačnici oni će određivati sudbinu ljudi.
određivat će budućnost određenih radnih mjesta na kojima ljudi rade. Dakle, direktno utječe na hrvatsku budućnost i to oni koji plaćaju tu istu vladu da u njihovo ime provodi pregovor. Dakle, tu se radi u konačnici o kršenju zakona na pravo na pristupa informacijama s jedne strane, ali i s druge i o neprihvatljivim odnosima. Predsjednik udruge Volim Hrvatsku na EU, gospodin Roko Šehić, jednom prilikom je istaknuo da ulaskom u EU Hrvatska krši odredbe Ustava. Pa i to je točno. Krši u tom smislu što u hrvatskom ustavu još uvijek stoji odredba da je Hrvatskoj zabranjeno ulaziti u integracijske procese koji mogu dovesti do neke nove Jugoslavije ili takve neke zajedničke državne tvorevine, što objektivno u ovom slučaju i postoji. Dakle, u tom smislu to i predstavlja kršenje Ustava. Ali šta je bitno? Bitno je zapravo da mi kao država i narod ne smijemo ulaziti u procese za koje ne znamo kud vode kako će završiti. Takvih smo slučajeva imali odviše u svojoj povijesti. Možemo sad raditi neke usporedbe sa 1527. ili 1918. Raspoloženje, ozračje je isto. Rasprave neke ozbiljne nema. Oni koji pokušavaju nešto reći budu etiketirani kao nerazumni, neinformirani i tome slično, a zapravo se radi o ljudima koji žele ukazati na opasnosti tog procesa. I traže jednu ozbiljnu, argumentiranu raspravu. Mislim, zašto te argumentirane rasprave nema? Ko se nje boji? Tko od nje bježi? To su prava pitanja Hrvatske danas. U posljednjim medijskim konferencijama dotakli ste se i vašeg negodovanja oko zakona o registru Vijeća nacionalnih manjina. Da, dakle, naoko se radi o jednom bezazlenom zakonu koji zapravo regulira određena manjinska pitanja koja sama po sebi nisu sporna niti Hrvatskoj stranci prava, ali je problem u tome što se kroz taj zakon, kroz 3. članak, posljednji stavak zapravo provodi, osigurava mogućnost stjecanja pravnog statusa zajedničko vijeće općina s srpskom većinom u Hrvatskoj, na što upozoravam da je to početak nove SAO krajine koja će omogućiti svojim zakonima Hrvatska. Hrvatska na to nije pristajala kad nije bila država, kad nije imala svoju vojsku, kad je bila dio Jugoslavije. Moramo to vezati uz druge zahtjeve. Zahtjeve za konstitutivnost Srba u Hrvatskoj, zahtjeve koji će onda uslijediti u obliku postavljanja različitih uvjeta vladi, zahtjeve za političkom autonomijom i u konačnici za odcjepljenjem iz Hrvatske upravo tih općina koje čine zajedničko vijeće općina. Pa to je sve jedan scenarij koji je Hrvatska već gledala prije 20 godina, za koji zna kako izgleda i ne znam zašto nakon 20 godina jedna škola nije dovoljna, nego ponovno mora Hrvatska u prvi razred osnovne škole kada su u pitanju temeljni hrvatski nacionalni interes i opasnosti koji se nad Hrvatsku državu nadvijaju. Evo večeras dakle, osim tribine podijeljeno i 112 novih članskih iskaznica, evo u Požegi je podijeljeno nedavno 108. Postaje li HSP najveća politička opcija? Još ne možda najveća, ali sigurno postaje politička opcija koja najviše raste u ovom trenutku u Hrvatskoj. Izbili smo na 3. mjesto, sutra će to biti potvrđeno drugim istraživanjima i dalje rastemo. Vjerujem da ćemo ove godine praktično udvostručiti članstvo u odnosu na prethodnu. Izniman je interes i mladih i intelektualaca, ozbiljnih ljudi za ulazak u Hrvatsku stranku prava, što govori o tome da očito mi kao stranka danas znamo prepoznati probleme hrvatskog društva danas i ponuditi odgovarajuća rješenja, te da to ljudi u Hrvatskoj prepoznaju. Evo i za kraj, poznata nam je svima činjenica da se hrvatsko gospodarstvo zaista nalazi pred jednom teškom situacijom, veliki broj nezaposlenosti. Evo nalazimo se u županiji koja je po bruto društvenom dohotku i svim gospodarskim pokazateljima nalazi se na dnu sa gotovo 19.000 nezaposlenih. Evo poznato je da grad Slavonski Brod ima i gradonačelnika iz redova HSP-a. Može li HSP biti opcija koja će promijeniti to stanje i na koji način? Apsolutno. Dakle, ja bih želio upozoriti na još jednu činjenicu, da je do sad politička praksa u Hrvatskoj pokazala da su se najbrže razvijali upravo oni gradovi i općine u kojima je čelnik bio iz redova Hrvatske stranke prava.
tako i u Brodu, iako parametri koji se iznose za Brodsku županiju zapravo tu činjenicu skrivaju. Činjenice da zapravo Brodska županija propada, ali situacija u gradu Brodu nije ni približno takva kakva je u županiji, o čemu isto tako treba voditi računa. Inače, posljednje 2 godine upravo je od 5 slavonskih županija Brodskoj županiji najviše porastao broj nezaposlenih, što govori o tome da očito županija ne ide u dobrom smjeru za razliku od grada Broda. Danas se vlada Hrvatska pohvalila s nekim brojkama. To su prve brojke koje je vlada uspjela izvući nakon višegodišnjeg potonuća koje djeluju kao kretanje u jednom drugom smjeru. Ja bih želio da je to u Hrvatskoj tako, nadam se da će tako biti, ali moram reći da sam iznimno zabrinut jer zapravo program gospodarskog oporavka do sada u odnosu na rezultate, početne rezultate zapravo pokazuje da je situacija bitno pogoršala po svim elementima koje sam program navodio ovih posljednjih godinu dana. I evo, na sam kraj, koliko ste zadovoljni radom županijske i gradske organizacije HSP-a u Brodsko-posavskoj županiji, gradu Brodu? Iznimno sam zadovoljan. Moram reći da evo Brodska županija i Sisačka županija predvode po novim članovima u Hrvatskoj, po broju novih članova. Na tome čestitam. Gotovo svakog tjedna je novi jedan zbor općinske podružnice na području Brodsko-posavske županije. Dakle, očito je da se ovdje iznimno dobro radi i to se osjeća. Nije slučajno imati 112 novih članova. Nedavno smo imali jednu situaciju koja je bilo 80 novih članova. Dakle, novi članovi dolaze i to je zapravo pokazatelj uspješnosti rada i Brodske podružnice i Brodsko-posavske županijske organizacije županijskog vijeća. I evo jedno možda škakljivo pitanje, komentar na povratak gospodina Ante Prkačina u HSP i u politiku. Evo, poznato je da će se kandidirati za Zagrebačku županiju. Dakle, mi smo u Hrvatskoj stranci prava otvoreni za sve ljude koji žele Hrvatskoj stranci prava pomoć, koji su na to spremni, koji prihvaćaju programe Hrvatske stranke prava i koji žele poštivati i politiku i unutarnje odnose u Hrvatskoj stranci prava. Evo, hvala lijepo i puno uspjeha u daljem radu. Hvala lijepo na razgovoru.